Dobitnik nagrade za najbolju mušku ulogu ovogodišnjeg festivala Berlinale, Nazif Mujić, danas je stigao u svoje rodno mjesto, Poljice kod Lukavca. Dočekan je kao prava zvijezda. Upriličen mu je doček u prostorijama mjesne zajednice, a prijatelji i komšije dočekali su ga sa crvenim tepihom. Alo, alo, nazad malo. Stotine ljudi okupilo se ispred mjesne zajednice Poljice da dočekaju Nazifa Mujića koji je stigao sa srebrnim medvjedom. Najprije se zahvalio svima koji su mu pomogli da od berača željeza postane planetarno poznat. Ostali mi je čast za FAD, film festival u Berlinu. Čast mi je pozdraviti Danisa Tanovića koji mi je ovo baš moguće nešto ostvario sam kroz život. Pozdravio bi svoju suprugu Sanadu, svoju djecu što i najviše volim u životu. Mještani romskog naselja Svatovac bili su presretni zbog uspjeha njihovog komšije. Niko nije znao za ovo selo, kad je god kažeš odakle si, iz Poljica, iz sela Svatovca, narod ne zna gdje smo, ne postojimo nigdje, niko nije znao za nas. Nazif je uputio poruku svim nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini da ne dozvole da se njegov slučaj ikad ikome više desi. Poruka je moja bila i u Berlinu svim Romima u zemaljskoj kugli da se ne gledaju na nacionalnost, na vjeru, na ispovijed, bilo šta. Ljudi moji, pa sami gledate, bilo ko da sjeće kakav prst, ruku, teče taj krv, ista krv. Nema razlike između krvi i vjere u ispovijest. Od Romkinje kojoj su državne institucije zatvarale vrata, ne želeći joj uraditi kiretažu jer nije bila zdravstveno osigurana, Senada Limanović postala je glumica. Zahvaljujući BH Oskarovcu Danisu Tanoviću, ona i njen suprug Nazif Mujić postali su trenutno najpoznatiji bračni par iz Poljica. Opet ćemo mi što ono reče, kaže danas nosimo dijelo krevatu, a sutra će opet morati šumu, cijepa drva, opet će ići tražiti željezo. Sad ne znam šta se vrti za nas. Njihova tužna priča s koliko toliko sretnim završetkom pretočena na filmsko platno pod nazivom Epizoda u životu berača željeza dobila je 2 srebrna medvjeda, a Dani Stanović zauvijek je promijenio njihove živote. U znak zahvalnosti za sve što je uradio za njih, Nazif i Senada su prije 6 mjeseci novorođenom sinu dali ime Danis.